fakat treba sagraditi, ali bolnica je rješiva u nekoliko mjeseca. Ako se već ono razmećeš sa stotinama milijardi eura, evo, napravi bolnicu. Uzmi u Zagrebu 3 hotela, isprazni ih, plati vlasnicima, stavi krevete, stavi respiratore. Pa ovi ovdje su naučili raditi respirator u roku od par mjeseci. Na strojarstvu, ovdje, u crtu. Ali ima ljudi koji će upraviti. U vezi ljude. Nema izgovora, dakle, nema izgovora. Ne možete mi reći ono da je cijena slobode to što je netko bio ljen i držao prst u uhu i govorio o tome da su sljedeća 2 tjedna ključna i tako od Brisela do Zagreba.